Dobrodošli u San Diego. U idućih 48 sati ćemo istraživati ovaj predivan grad na jugozapadnoj obali Kalifornije. Pa možda si mislite po čemu je San Diego popularan. Popularan je po Legolandu, po SeaWorldu i po zoološkom vrtu koji se nalazi upravo ovdje gdje smo mi u Balboa parku. Idemo vidjeti šta to San Diego ima za ponuditi. San Diego se nalazi na samom jugu Kalifornije, tik uz granicu s Meksikom. Poznat je kao America's Finest City i dom je preko 1.300.000 stanovnika, dok s okolnim područjem broji preko 3 milijuna. Svake godine posjeti ga više od 35 milijuna turista iz cijelog svijeta. San Diego je poseban po svom ugodnom vremenu gotovo cijele godine. Prosječna temperatura iznosi oko 21 stupanj tijekom čitave godine, a sunce sja više od 260 dana godišnje. Dodaj tome predivne pješčane plaže, opušteni životni stil i jedinstvenu mješavinu američke i meksičke kulture. I lako je razumjeti zašto ga mnogi smatraju jednim od najljepših gradova Kalifornije. Balboa park je pravo srce San Diega. Prostire se na više od 480 hektara, što ga čini većim čak i od njujorškog Central parka. Park je pun prekrasnih botaničkih vrtova, šetnica među palminim i hrastovim stablima, fontanama i mirnim travnatim prostorima. Mnogi muzeji i paviljoni potječu još iz 1915. godine, iz doba panameričke izložbe, a njihove bijele fasade, crveni krovovi i lukovi u španjolsko-kolonijalnom stilu daju parku poseban šarm. Mirisi cvijeća i zvukovi ptica stvaraju osjećaj potpune oaze usred grada. Zoološki vrt u San Diego je jedan od najvećih i najpoznatijih zooloških vrtova na svijetu, međutim mi nećemo ići ovaj put u taj zoološki vrt. Zašto? Zato što smo ove godine bili na safariju. Ako vas zanima taj video, imat ćete ga gore sad odmah u kutu. SeaWorld koji sam spomenuo, tematski park, svijet mora u našem prijevodu, isto jako lijepo za vidjeti, za iskusiti ako ste tu na više dana. Mi nismo, tako da u Balboa parku uživamo kao lokalci. Ako vas zanima kako se nalazi ovo predivno mjesto u Balboa parku u kojem se trenutno šetamo, naziva se Alcazar vrtovi i napravljeni su po modelu onih iz Španjolske. Ako želite dobro jesti u Balboa parku, Prado restoran se dosta preporuča na internetu. Nalazimo se kod Cabrillo nacionalnog spomenika ovdje u San Diegu koji pruža pogled na čitav San Diego. Inače ovaj čovjek je među prvim ljudima koji je došao ovdje, došao u San Diego s našim plaćima i sam San Diego je jedan od najstarijih gradova na zapadnoj obali. Pogled ispred nas, a tamo u daljini, skroz tamo u daljini se čak može vidjeti i Meksiko. Ovdje se pruža jedan od najljepših panoramskih pogleda na grad, luku i Tihi ocean. S ovog mjesta možete vidjeti cijeli skyline San Diega, brodove kako ulaze u luku, pa čak i daleki horizont Meksičkog zaljeva. Inače, pošto je ovo nacionalni spomenik, morate platiti ulaz ili možete iskoristiti svoju godišnju propusnicu za nacionalne parkove koja vrijedi i ovdje. Prekidamo program zbog važnih vijesti. Moramo se zahvaliti sponzoru današnjeg videa, nama. Naš blog Putujem s Travem je službeno u pogonu i tamo dijelimo sve što ovdje nestane. Od detaljnih vodiča do trikova za prvi let, internet u inozemstvu, jeftinih letova i ideja za vikend bijeg. Pretplati se na newsletter da ne propustiš ni jedan članak. Mi radimo domaću zadaću, ti samo biraš destinaciju. Pridruži se zajednici koja putuje pametno, na budžetu i s guštom. Vrijeme je ručka, tako da smo došli u Little Italy ovdje u San Diegu, gdje ćete probati najbolju talijansku hranu. Iako ljudi kažu da nije predobra hrana, tu je najbolja talijanska u gradu.
Ako gledate za najbolju hranu u San Diegu, to će vam vjerojatno biti meksička hrana posvuda po gradu, zato što je Meksiko odmah blizu. Inače, zanimljiva činjenica je da je glavna ulica u maloj Italiji da se zove India Street, ne znam ko je dao ime. Mi smo došli pojest u San Diegu, u Little Italy kvart i otišli smo u picu, to jest pizzeriju Vincenzo, Matijinom metodom, gdje ima najviše ljudi, tamo mi sjedamo. I po recenzijama, mislim da imaju recenzije 4.0 i ja sam htjela jako jesti Cezar salatu, ali izgleda užasno na slikama i zato sam uzela picu. Ja sam uzela vegetarijanu, Matija je uzeo pistacija i iskreno to je najsličnije pici što smo mi jeli dok smo u Americi. Ja bih rekla ocjenu 6 od 10, Matija je malo spustio na 5 od 10, što je zapravo super jer se nalazimo u Americi, a ne u Italiji. Ali mislim da je malo preskupo, ovo će nas ispati nekih možda $60 za ove 2 pice i 2 pića. Ali evo, ako želite probati, nije toliko loše ako se odlučite za picu. Tako je, da, naravno, kalifornijske cijene. Inače, čuo sam za Princess Pub, koji možete vidjeti ovdje, da je dosta dobar. Međutim, kao što vidite, nema nikog, pa smo se ipak odlučili na ovaj. Inače, parking smo našli ovdje u India Streetu, u maloj Italiji, za $2,5 za 2 sata. Inače, jako je teško naći parking, čovjek se taman mica pa smo mi uleteli. Došli smo u novu sobu, zove se Kings Inn Hotel, nalazi se u San Diegu. Imamo frižider, dosta veliki TV, ormarić, opet ove stvarčice za kavu, iako to nikad i ne pijemo. Imamo čak i stol i stolicu za rad na laptopu, evo to će mi koristiti. Veliki king size bed, tamo piše safe surfing, nemam pojma zašto. Ovdje su vrata od druge sobe koju imamo. Otvorite vrata. Iza njih još jedna vrata. Da. Lavabo i čven za kosu, čak izgleda dosta dobro. WC, kada. I to bi bilo to za ali ovaj tajni dio, nisi pokazali, tajni dio, opa, kao ogledalo. Tajni dio, ajme. I pegla. Pegla, možeš si opeglat košulje sad. Inače koristite uvijek sefove kad ih imate. Da, jako dobra stvar. Dobrodošli u stari grad San Diega. Pogledajte šta se nalazi pored mene, bankomat u poljskom WC-u. Trenutno se nalazimo u starom San Diegu, u Old Townu. San Diego je u stvari jedno od najstarijih naselja na zapadnoj obali Amerike i ovo je u stvari lijep kvart za posjetiti jer prikazuje autentičan San Diego, ima i dosta muzeja u samom Old Townu. Stari grad smatra se mjestom rođenja Kalifornije. Upravo tu su 1769. godine španjolski doseljenici osnovali prvo stalno naselje na zapadnoj obali SAD-a. Stari grad je savršeno mjesto za prošetati, pojesti autentične takose, kupiti suvenir i doživjeti povijest San Diega na opušten i zabavan način. U starom gradu ćete naići na puno ovakvih stvari, malo mistično i tako dalje. Ima puno umjetničkih šopova, ima mali trg sa hranom, pićem, jako je mali ovaj stari dio grada, ali dosta sladak. U zadnje vrijeme na putovanjima Matija i ja imam običaj slikat se u onom fotobutu. I sad, s obzirom da ja to nisam našla, vidjela sam znak, išla sam tražiti to. Vidjela sam uličnog slikara koji crta one karikaturice. I onda smo si napravili sliku napokon i sad imamo naše karikaturice. Mislim da smo se smijali nekih pola sata cijelo vrijeme dok nas je snimao. Čovjek je predrag, ima čak TikTok svoj, pa ćemo vam staviti njegov TikTok. Ako ćete ikada biti u San Diegu da ga nađete i stavit ćemo vam slikicu kako smo ispali. A u sklopu smještaja imamo čak i veliki bazen, a čak i džakuzi.
Iduće jutro smo prešli Coronado most, koji u stvari povezuje San Diego i otok Coronado. S mosta se pruža spektakularan pogled na downtown San Diego. Vožnja preko njega, pogotovo u kabrioletu, to je onaj trenutak kad stvarno osjetiš Kaliforniju. Prebacili smo se na ovaj poznati dio San Diega, a to su naravno plaže. San Diego je užasno popularan po svojim plažama, zato tu ljudi dolaze na odmor, godišnji odmor. Iza mene se nalazi Hotel del Coronado, koji se nalazi na Coronado dijelu grada. Ogromna plaža se prostire ovdje, ja bih čak rekao da je to svojevrsni poluotok. Da, znam da sam malo prije rekao da je otok, jer ga tako doslovno svi zovu, ali ispada da je geografski u stvari poluotok, jer se do njega može doći kopnenim putem. Ovaj hotel je inače jako luksuzan i skup, ali ima odlične plaže. Hotel del Coronado otvoren je 1888. i danas je službeno nacionalni povijesni spomenik SAD-a. Noćenje u hotelu kreće se u prosjeku od otprilike $400 do $600 po noći, dok one najskuplje sobe koštaju preko $1.500. U filmu Neki to vole vruće iz 59. godine, Marilyn Monroe je snimala scene baš ispred ovog hotela i plaže. Plaža je duga otprilike 3 km i redovito se svrstava među najljepše u SAD-u. Pijesak doslovno svjetluca zbog posebnog minerala. Inače, kao što možete vidjeti, plaža je ogromna, a same kućice hotela su napravljene u viktorijanskom stilu. Moj službeno najljepši pogled na downtown San Diego je Centennial Park. Pored parka ima besplatan parking, tako da je to super, a ovdje ćete u stvari onda i vidjeti preljepi downtown i puno aviona koji slijeću, puno brodova koji prolaze, jer u samom centru San Diego je praktički zračna luka. Inače, spomenuo sam brodove ovdje u San Diego. San Diego je najveća pomorska luka na zapadnoj obali, barem što se tiče vojske. Iza mene se vidi USS Midway brod koji služi trenutno kao muzej, a bio je najveći pomorski brod prošlog stoljeća. Mislio sam ratni brod, ne pomorski brod. Park je malen, ali je najbolje mjesto za fotke downtowna. S travnjaka parka vidi se zaljev, panoramski pogled na nebodere i čuveni nosač zrakoplova USS Midway, koji danas služi kao muzej, a američkoj mornarici je služio gotovo pola stoljeća. U daljini često možete vidjeti i aktivne brodove američke mornarice. San Diego je, na kraju krajeva, jedno od najvažnijih pomorskih središta SAD-a. Been doing this for 9 years, my peers seen a couple fakes, seen a couple go liars ahead when it's said and done. I'm glad I'm right here, build myself a little empire off an idea. I've been juggling the music, the fitness, the business, the shit that I love fills my cup. I tako, šetajući San Diegom, ili bolje rečeno vozeći San Diegom, došli smo do Seaport Village-a. Seaport Village je mjesto gdje se obavlja najbolji shopping u San Diegu. Ovako je napravljen za turiste, tako da si možete kupovati i magneta ovdje i tih nekakvih turističkih stvari. A isto tako u Seaport Village ćete naići na puno restorana s pogledom na luku. Sjećate se onog USS Midway broda u kojem sam vam pričao malo prije? Pa evo ga, nalazi se tu točno ispred mene. Ogroman je, za početak, dobro, nije ko kruzer naravno, ali velik je. Vidite koliko helića ima gore na svojoj palubi. A ovdje imamo jednu skulpturu poznatu za San Diego. Skulptura se zove u prijevodu na hrvatski Bezuvjetne predaje. Možete ju vidjeti.
Barba i gospođa se ljube. Kip prikazuje poznati poljubac mornara i medicinske sestre s kraja Drugog svjetskog rata, inspiriran stvarnom fotografijom fotkanom 14.8.45. u New Yorku na Times Squareu, dan kada je objavljena kapitulacija Japana. Muzej godišnje posjeti više od 1 milijun ljudi, što ga čini najposjećenijim pomorskim muzejom u SAD-u. Približavamo se La Jolla, dijelu San Diega poznatom po strmim liticama i plažama koje izgledaju kao s razglednice. Fun fact, La Jolla na španjolskom znači dragulj, zato se kaže da je La Jolla dragulj San Diega. La Jolla stvarno ima onaj poseban kalifornijski vibe. Sunce, valove i osjećaj da ti se nigdje ne žuri. A na samoj La Jolli u jednom dijelu možete vidjeti morske lavove. La Jolla ima idealne uvjete za morske lavove, mirne uvale, toplo more i puno stijena na kojima mogu odmarati. Cijelo ovo područje dio je morskog rezervata u kojem je zabranjen lov i ribarenje, pa životinje imaju siguran prostor bez prijetnji. Budući da su ljudi navikli na njih i obrnuto, morske lavove više ne plaše turisti, pa ih lako vidiš s par metara udaljenosti. Stigli smo i na La Jollu, jednu od najpopularnijih plaža, ili bi možda mogao reći kompleta plaža u San Diegu. U La Jolla kvartu postoji jako puno plaža, prostiru se kilometrima. Ovo je La Jolla špilja, to jest uvala. Možete vidjeti dosta ljudi da ima puno ljudi koji rone, a možete vidjeti puno morskih lavova. Kao što vidite, ne kupa se puno ljudi na plaži, trenutno je sredina 10. mjeseca, ali kad se kupa, kad je ljeto, kad je sezona, znači 5., 6., 7., 8., 9. mjesec čak, imate ovdje i tuševe, doduše mislim da i sad rade. Što se toga tiče, što se tiče sezone, rečeno mi je da je 9. mjesec najbolji za posjetiti San Diego, jer se čovjek možete kupati, nema toliko gužve, dok je najveća gužva 7. i 8. mjesec, pa i 6. Pored same uvale koju sam vam malo prije pokazao na La Jolli, ovdje odmah pored se nalazi Scripps Park, puno hlada ima, puno palmi, naravno klasično. Ako se pitate kakva je temperatura sredinom 10. mjeseca, kao što vidite sve je kratko na meni, neki 26 stupnjeva je trenutno, koliko vidim ne prelazi maksimalno od 30 u 10. mjesecu. Između ostalog, ako je moja Emily u kratkom, znači da je vruće. Dobrodošli u Belmont Park, dragi moji, zabavni park ovdje u San Diegu. Kao što možete vidjeti ispred mene, ima naravno opet turističkih ovih trgovinica za suvenire i tako dalje, a tu ispred se nalazi vlak smrti i tako neke stvari. Inače, Belmont Park se nalazi na Mission Beachu, na Mission plaži, koja je između ostalog dom i SeaWorldu u San Diego. Evo ovako vam se Ema odmara nakon napornog dana. Kao što vidite, ima svega i svačega, kao što sam spomenuo i taj vlak smrti i neke ostale stvari. Klasičan zabavni park. Pogledajte kako avion nisko leti ovdje ispod Mission Beacha. Mission Beach se nalazi ispred mene, pa jedna možda čak i, pa je u stvari najljepša plaža koju sam do sad vidio u San Diegu i moja najljepša Emily. Ali najiskrenije nakon onog svega što sam vidio u Cape Townu, ima jako velika šetnica ovdje, nakon onog svega što sam vidio u Cape Townu, ovo me ništa ne oduševljava. Ako vas zanima kako to izgleda, imat ćete ga gore u desnom kutu. A tamo u daljini možete vidjeti Ocean Beach Pier, koji je najveći pier u stvari na zapadnoj obali Sjeverne Amerike.
Pored Mission Beacha i Belmont Parka imate veliki parking, besplatan je trenutno, i naravno uvezene palme, moraju uvijek biti uvezene palme. Inače, kretanje po San Diegu kakvo je, uvijek ćete vjerovatno koristiti auto, eventualno ako niste rentali auto, onda Uber, Lyft i tako dalje. Postoje autobusi, postoji tramvaji, međutim ne voze baš do turističkih lokacija, tako da vam neće biti baš nešto pretežito korisni. U većini vremena uvijek malo to proučite. Mi dočekujemo zalazak sunca na Smuggler's Cove i ja ću vam sad reći zašto se meni San Diego sviđa. San Diego ili volite ili ne, neki ga ne vole, onaj tamo moj. Meni se San Diego sviđa zato što je jako miran, imam osjećaj da je onako dosta obiteljski gradić naspram recimo Las Vegasa koji je ono totalno turbulentan, živ, drugačije. San Diego je mirniji, imate puno plaža na kojima se možete kupat, ovakvih mjesta za dočekivanje zalazaka sunca, skoro me ptica pokakala opet. Uglavnom, meni se San Diego jako sviđa, slatki je, mali, mislim da ga možete obići u jednom danu onako cijelog jer nema nekih velikih atrakcija, ali baš zato što je miran, mislim da je to moj džir. Mi nismo posjetili Legoland, SeaWorld i Zoo, ali ako vi to planirate, svakako računajte da si odvojite barem jedan dan više za sve to. Optimalno onako da ste tu 2-3 dana kako bi sve stigli obići i ne bi bilo sve nagužvano. Bonus situacija za nas dok smo sad u San Diegu je što je povodom 30. obljetnice izdavanja Povratka u budućnost 2. Inače, to je moja najdraža trilogija filmova i filmovi koji su obilježili moj život i nekakva moja razmišljanja životna i tako dalje. Uglavnom, prikazuje se u kinu povodom 30. godišnjice drugog filma, tako da idemo to sad pogledat. Užasno sam uzbuđen. Film je naravno bio fantastičan, koji svaki put kad ga gledam, ali totalno nevjerojatno iskustvo doživjeti ovo u kinu. Moram priznati, mene San Diego nije oduševio na prvu. Vjerojatno je to zato što smo iste godine posjetili Cape Town, koji je definitivno najljepši grad koji smo ikada vidjeli. Bez obzira, gledajući unazad dok uređujem ovaj video, vidim u stvari koliko je San Diego prelijep. I bez obzira što nije kao New York, San Francisco, Vegas ili LA, vjerovatno bi San Diego za nas iz XU prostora bio idealno mjesto za godišnji odmor na kalifornijskom suncu. Ekipa, to bi vam bilo to o videu o San Diego. Ako vam se svidio, ostavite like. Ako imate nekakvih pitanja, slobodno pišite u komentare. Pretplatite se na kanal ako želite vidjeti još ovakvih videa. A mi se trenutno nalazimo u Joshua Tree nacionalnom parku, tako da vas neću uopće pozdravljati na ovom videu, nego se vidimo u nekom od idućih. U Starom gradu ćete naići na puno ovak... U Starom gradu ćete naići na... Slikat se u onom forobut. Inače, tu toliko više ni nema Italijana. Inače, zanimljiva činjenica. Inače, parking smo našli ovdje u Little Italy ulici. Točno. Inače, parking smo našli ovdje u India Streetu. I naravno, palme moraju uvijek biti svježe. Dobro, nisu svježe, ali uvezane palme. Što se tiče kretanja po... A za ove ostale stvari treba više vremena, tako da ako vam treba više, ako planirate, sad sam popljuvala polako i ti.